Dobro večer, dragi gledateljice i gledatelji. Večerašnja klopka je pred nama, a kao što ste vjerojatno već mogli vidjeti na Facebook stranici emisije i na Brod portalu, tema je prilično zanimljiva, lik i tijelo Josipa Broza Tita. Nekako poučen iskustvom iz proteklih par emisija, vjerojatno ćete se pitati, jedan dio vas barem, zašto ne napravimo emisiju o Ante Paveliću i o rehabilitiranom Draži Mihajloviću, o Franji Tuđmanu, o caru Josipu, dakle, dosta, svaki puta kako god temu napravio, uvijek se nađe jedna odlična skupina koja onda nabacuje neke druge teme, da poštujem i prava njihove skupine koja, dakle, favorizira neke druge likove. Naravno, mi u ovoj emisiji teško da ćemo favorizirati Josipa Broza Tita, više ćemo gledati određene pluseve i minuse i pokušati analizirati njegov život i karijeru od prvih dana pa sve do njegove smrti početkom 80. godina. Dakle, s nama su večeras, mislim, najprikladniji gosti za ovakvu temu. Predsjednik obiteljske stranke, gospodin Matek Nazović, dobro večer. Dobro večer. Autor dokumentarnih filmova o Drugom svjetskom ratu, gospodin Gordan Stojić, dobro večer. Povjesničar, gospodin Petar Bašić, dobro večer. Dobro večer. I bivši saborski zastupnik, gospodin Ante Prkačin, dobro večer. Dobro večer. Prije uvoda u temu, klasična reportaža, odnosno anketa sa ulica grada Slavonskog Broda. Ko je za vas bio Josip Broz Tito? Ko je bio? Josip Broz Tito. Pa bio predsjednik Jugoslavije. Čovjek koji je poslije Drugog svjetskog rata, nazovimo ga, vladao ex-Jugoslavijom, koji je činio dobro i loše. Dobro, zaposlenost je bila relativno dobra, loše. Mnogi su stradali koji nisu bili krivi. Ja sam bio protiv Tita. Bio državnik. Nema, bio. Bio je ratni zapovjednik narodno-oslobodilačkog pokreta. I bio predratni komunista. Koji su njegovi plusevi i minusi po vašem mišljenju? Pa plus je bio to što u to vrijeme je zaposlenost bila današnje mladeži relativno dobra. U današnje vrijeme je to najveći minus. A minus mu je bio to što je, komu se nije sviđao, tog je likvidirao. Ah, u ono vrijeme su bili dobri za nas sve, ali dalje to što sad pričaju i sve skupa, nama je bilo dobro u to vrijeme. Svima davao nam je da možemo otići van i zaraditi, svega bilo je drugačije i ne znam, mi smo u to vrijeme, mi bar, naša generacija, dobro živjeli, imali smo posao i sve. Veliki plus mi je bio što je bio hrabar kao ilegalac, kao komunista, čak je rekao da njemu jedini sud može biti partija. Dobio dobar vojskovođa. E, onda poslije toga je došlo imitacija Sovjetskog saveza, pa može se reći da je bio diktator. Treba li u hrvatskim gradovima, trgovi, ulice imati nazive Josipa Broza Tita? Po meni bi. A sad, kako sad pričaju da to nije u redu, baš ne razumijem se u to puno. Mislim da je to povijest, da više ne treba. Jednostavno, za ono što je zaslužan, to je već ono dobio, a ono zašto nije zaslužen, slušajte, toga treba osuditi. Tako da mislim da ne treba imati ulice i gradovi i šta znam, trgovi, njegovo ime, jer to je kao prošlost. Meni ništa to ne znači, jer njegova unuka je najljepše odgovorila kad je rekla u krajnjoj liniji da je ovo živo, mi sam skinio tu tablu, Trg maršala Tita. Evo nas opet u studiju, počnemo sa gospodinom Knezovićem. Nekakav, ajmo reći, povod ovoj emisiji, jer smo mogli napraviti bilo kada u 3 godine, pa nismo, je promjena Trga maršala Tita, dakle ne Josipa Broza, nego promjena Trga koja je zapravo nosila ime jedne političko-vojne funkcije, a ne zapravo samog lika i djela određenog čovjeka, odnosno osobe.
Pa dobro, to je jedan iznimno važan događaj za Hrvatsku državu, ja mislim i za budućnost i Hrvatske države i hrvatskog naroda, jer svakako se radi o jednom značajnom, prijelomnom događaju i ja sam uvjeren da će imati vrlo pozitivne odjeke u budućnosti Hrvatske države i hrvatskog naroda. Jer taj simbol na takvom jednom trgu je jednostavno nedopustiv. Ja sam inače osobno zalagao za to da umjesto zločinca, znači Tita, dođe svetac, a to znači blaženi Alojzije Stepinac. I ja mislim da je to nekako bi bilo najprikladnije, ali u ovom trenutku je ipak jako važno da se takav naziv tog trga na kojem su i Hrvatsko narodno kazalište, i sveučilište, i pravni fakultet, i glazbena akademija i čitav niz, dakle, institucija značajnih za hrvatski narod i jedan takav lik, da kažemo, koji je izuzetno puno zla napravio upravo u hrvatskom narodu, je, ajde recimo tako, nekakav dobar početak. Da, čak i da nije, da neki misle da je dobar, neki misle da je loš, sama to stvaranje neodređene kontroverze nalaže da bi se neke stvari trebale mijenjati. Gospodin Bašić, ulica Mile Budaka u kojoj se nalazi Slavonsko-brodska televizija imala jednu sličnu priču, ali nije se dogodilo ništa. Da, ja bi se samo ne bi se složio odmah na početku sa gospodinom Knezovićem, jer je on rekao na početku da smatra da je to jedan vrlo važan događaj za budućnost Hrvatske države. Ja smatram na tragu ovoga što ste vi rekli da je to jedan potpuno nevažan događaj za budućnost Hrvatske države. Dakle, mi smo opet iskoristili iz političkih razloga i tu sam ja u malo podvojenoj ulozi, jel, pošto je gospodin Bandić glavni akter između ostalih promjene imena toga trga. Radi se o jednom političkom potezu koji mu je trebao za lokalne izbore. Je li riječ, dakle, o političkoj trgovini? Politička trgovina gdje je čak jedna mala stranka koja je tek nastala, isto se mora profilirati, dakle ona traži svoje mjesto pod suncem. Iskoristila jedan dobar PR trenutak. Mi ćemo sad u ovoj emisiji govoriti o gospodinu Brozu, da ne kažem maršalu Titu, i povjesničari su puno toga rekli i rasprave će se voditi dalje, ali mislim da je ovaj sam događaj jedno najobičnije politiziranje koje služi za odvraćanje pozornosti sa važnijih, puno važnijih državnih tema. Što mislite o kontekstu samog imena? Bilo se mijenjao trg Josipa Broza. Ovdje je naravno riječ o političkovoj funkciji maršala Tita. Nekako je to već onako samo po sebi dosta kontroverzno. To je tad bio običaj da se uglavnom njega, kao i u pjesmama što su ga opjevali, tako naravno i u tim nekim praktičnim primjerima njegovog kulta ličnosti. On je imao kult ličnosti, to je bez rezerve. Mijenjalo bi se da se zove trg Josipa Broza. Ali vi ste me pitali recimo za gospodina Milu Budaka, ulica u kojoj se ovdje nalazi, također glavni problem desnih stranaka HDZ-a i pravaša tada i ne znam, čak i SDP. Što je HDZ desna stranka, je li? Yeah. Pa HDZ je nominalno desna stranka. Je bio taj da će biti veliki trošak promjene imena. Jer ovdje ima puno firmi u bivšem Đuri Đakoviću i vaša bi tvrtka također morala mijenjati adresu poslovanja. Vidimo da kad se nešto želi napraviti, onda se to može napraviti. Kasnije ću se osvrnuti malo na problematiku gospodina Budaka i nekih drugih diktatora iz hrvatske povijesti. Ako već čistimo sve sa naših ulica, onda ću reći jednu zanimljivu tezu o toj stvari. Evo, gospodin Prkačin. Što? Nadovežite se samo. Ili se referirati. Slažem se sa gospodinom Knezovićem. Da je to vrlo važna stvar, to je vrlo važan događaj. I često puta sam se osvrtao na mudrace u politici koji kažu ostavite se toga, vadite nas iz krize. Ponavljam po ko zna koji put. Jedna država i državna vlast funkcionira u ne znam koliko resora, u ne znam koliko segmenata. Pa neko vodi računa o sportu, neko o kulturi, neko o nekulturi, neko o vanjskoj trgovini, ne znam ni ja čemu, a neko vodi računa i o nacionalnoj povijesti. Ostavština Josipa Broza Tita će biti trajni izvor zla među nama Hrvatima ako to ne riješimo, ali zaista hladne glave na temelju dokumenata, na temelju činjenica. Apsolutno se slažem i s ovim što rekoste, kad već nismo mogli dobiti ono što smo željeli, a željeli smo njegovo mjesto staviti Alojzija Stepinca, neka smo barem njega uklonili. A tokom emisije ili tijekom kako hoćete, ja ću se uglavnom, pošto znam da će većina i sugovornika mojih ovdje, inače, ljudi govore o Brozovu dijelu.
Ja ću govoriti o njegovu liku, a što se tiče dijela, zadržat ću se malo na njemu kao genijalnom vojskovođi. Dakle, moj uvod bi bio takav. Može, dobro, proćemo. Stvarno mislim da ćemo ga proći uzduž i popreko, pa će biti mjesto za svačije teze. Gospodin Stojić, hoće li ovo uzrokovati nekim, po vašem mišljenju, promjenama na nivou države? Ono što mi je zanimljivo, mislim da je neka inicijativa rekla da je žalosno što nije bilo referenduma u promjeni imena, iako sad ne sjećam da je bilo baš referenduma za promjene imena drugih ulica, to je bilo, ne znam, 10 referenduma godišnje u svakog grada. Ja ću se složiti s gospodinom Bašićem koji kaže da je to irelevantna tema, jest. To je tema koju je nametnula hrvatskom narodu UDBA zato da bi trovala mozgove hrvatskog naroda, da bi se mi klali i emotivno unosili u nekakvu besmislenu priču je li Tito bio Ljubičica Bijela ili je bio zločinac, nije bio jedno ni drugo. U ovom trenutku milijun ljudi gladuje, 250.000 ljudi je od 2015. otišlo i niko ne spominje te Hrvate, nego stalno imamo nekakve nacionalne koncepcije i nikom to ne zanima. Imate koliko 230.000 blokiranih, imate čudesa, ali to niko ne spominje. Dakle, bit stvari je u tome da se mi i dalje bavimo ideologijama i svjetonazorima i da se koljemo, dakle da se mrzimo. To je cilj UDBA-e i to su oni uspjeli postići, svaka im čast, oni su profesionalci. Moćemo se držati, može? Pa ako samo mogu skrenuti pozornost ovdje. Dakle, ukoliko je to toliko nebitna tema, onda idemo je riješiti. Dakle, Tito van i budući da nije bitna, meni je bitna, odnosno određenom broju ljudi. Dobro, je u istinu bitna. Ne, nemojte da mi to znači, tema je misija. To znači da nećemo u buduće o tome raspravljati. Ne, ćemo 500 ulica mijenjati, tisuće po gradu i Novog Onoga. Dok ćemo doći sa tim mijenjanjem ulica. Postoji nešto što se zove nacionalna memorija. Dakle, u hrvatskoj nacionalnoj memoriji, u memoriji hrvatskog naroda je, što se tiče Tita i njegovih dijela, jednostavno su tako teški tragovi, tako teške su posljedice i traume u hrvatskom narodu i ostaviti takav simbol. Naime, politika su prvenstveno simboli i ukoliko mi ostavimo takve simbole, Rimljani su takve ljude jednostavno brisali iz svog sjećanja. Znači, i mi jednostavno one koji su činili zlo našem narodu, moramo izbrisati iz naše sjećanja. Dobro, ali ne sekira vas 250.000 ljudi koji su 2015. otišli, nego se bavite Titom i trgom Josipa Broza. Pa nismo večerašnja... mi prekinuli temu rasprave o našim blokiranim, o našim koji iseljavaju. Sinčić, Pernar, Bulj i tako dalje ne prestaju o tome govoriti. Imali smo temu ove su zakonu. Pripremili svoju pripovijest i lupetate bez veze. Imali smo temu ove su zakonu. Pun je Sabor priča o tome. Čovjek ne zna što će reći. Imali smo emisiju ove su zakonu pre 2020. Pa ti da si mene pozvao. Ti si nas dvojicu pozvao govoriti o Titu. A čovjek bi htio da prestane govoriti o Titu. Gospodin Bašić, Tito se rodio 7.5.1892. Dakle, socijaldemokratske stranke Hrvatske Slavonije, što je ovako prilično oprečno onome što je bio nešto kasnije. U to vrijeme socijaldemokrati su bili najljevija moguća. Mislim, malo ranije na zapadu, ali kod nas je kasnije, s obzirom da smo inače politički kasnije sazrijevali. Tako da to nije ništa čudno. Dakle, ljevica je u to vrijeme bila socijaldemokratska. Čak i Lenin, koji je poslije postao komunistički diktator i vođa prve komunističke revolucije, je zapravo počeo kao socijaldemokrat, jer je to tada bila najljevija opcija. Ja bih samo rekao da, nadovezao bi se opet na gospodina Knezovića, dakle, mene ne smeta nacionalna memorija, kao povjesničar, da pače vrlo cijenim da mi pamtimo sve što se dogodilo u povijesti. Postoji ona izreka iz povijesti, učimo da nam se ne ponovi. Mene kod ovoga cijelog slučaja više smeta pokušaj nacionalne amnezije za ono što se događalo od strane hrvatskih vlasti 4 godine prije. Dakle, u ovoj priči o Titu, koji je, ja ću reći kad dođemo do toga, do Blajburga i od svega toga, imam vrlo neortodoksno gledište. Dakle, ja smatram da su i Tito i Pavelić zločinci, ali su isto tako, trebamo zapamtiti sve što su oni radili. Dakle, ono što je Tito radio 45. godine... Ajde ti krenu, ti to znaš. Što je Tito radio? Od 41. do toga. Molim. Potrošćemo emisiju. Idemo kronološki malo. Čemu se ovaj slučaj sad potencira sa ovim trgom je zato da se skrene pozornost sa onoga, odnosno da se rehabilitira ono što se događalo u 4 godine prije toga.
I to je agenda gospodina Hasanbegovića i gospođe Esih. Oni imaju pravo na tu agendu, dakako, ali mi to moramo javnosti objasniti. Dakle, ta jedna ploča na trgu ništa zapravo. Držimo se početaka, pa ću se vratiti. Znači, ovdje nema ni gospođe Esih, ni gospodina Hasanbegovića. I ovakve tvrdnje za njih, ja bih volio da oni o tome reknu ono što oni imaju. Bez njih ja ne bih nikako... Ja bih volio da oni dođu studiju, ali... Oni su javne osobe, to su javno rekli, Pero ima pravo komentirati, pa neka odgovara. Kažem, ne volio bih da oni dođu studiju, ali u par navrata su odgovorili dolazi u studiju. Pa... Odgovarat ću ja na to. Evo, gospodin Bašić, nastavimo samo ovaj početni dio. Dakle, član socijaldemokratske stranke Hrvatske Slavonije, prvi svjetski rat, zarobljen, ranjen, odlazi u Rusiju, 1920. se vraća. Dolazi obzana od kralja Aleksandra i zabranjen je rad Komunističke partije Jugoslavije. I to nekako, ajmo reći, stvara jednu širu sliku o njegovom kasnim djelovanju. On se vratio poslije, puno poslije toga, ali znači 20. godina poslije Prvog svjetskog rata komunisti su bili legalna politička opcija. Sa 65.000 tako je. U Slavonskom Brodu, recimo, komunisti su dobili apsolutnu vlast na tim prvim izborima poslije Prvog svjetskog rata. Vi ste u Americi, u nekim zapadnim zemljama, u Francuskoj, recimo, imali ste komunističke partije koji su dobivali jako puno glasova. Čak je postojala opasnost, kako je tada establishment govorio, da komunisti preuzmu vlast. Zato su uvođene te razne ograničenja na djelovanje komunističke partije. Tito se bavio službeno politikom, dakle, dok je mogao, a nakon toga je prešao u ilegalu. I to je zapravo jedan dio njegovog djelovanja koji pokazuje i njegovu sposobnost, a i njegovu, ja bih rekao, Englezi kažu sinister, dakle podmuklost, određeni način djelovanja koji bi mi danas rekli da je spletkaroški, zaplotnjački. Ta epizoda njegovog djelovanja u Moskvi, recimo, kad je bio u izbjeglištu, nije dovoljno obrađena. On je nekoliko sekretara partije prije sebe denuncirao u Staljinovim čistkama i na taj način je postao šef partije. Čim za neki umri u atentatu 37. glavni tajnik, pa onda on nakon njega... On je, znači, mislim da je četiri, čak nisam se bavio tim područjem, pa sam iskreno zaboravio, mislim da je četiri glavna sekretara su likvidirana u tim Staljinovim čistkama. Dakle, način na koji je Tito došao na vlast u partiji, pokazao je kako će on doći na vlast u državi kasnije. On je iskoristio rat i preuzeo vlast i o tome možemo govoriti u 45. godini. Ali idemo sad po redu. Onda ćemo se malo vratiti. 1915. odlazi na srbijansko ratište, prvi svjetski rat, gdje je odličan borac, dobiva srebrenu kolajnu jer dobro ubija Srbe. Jednom sam ja kod tebe spomenuo, Draža s druge strane brani Srbe. Ratuje tamo 6 mjeseci. U 42. domobranskoj vražijoj diviziji 25. pukovnija 10. četa. Nakon pola godine odlazi u Rusiju. Ratuje tamo, jer nije još Sovjetski savez, nego Rusija. Srebrenu kolajnu dobiva i tamo za zarobljavanje nekoliko ruskih vojnika. Nakon toga od jednog ruskog kozaka biva, pa moram ja Sotonu proučiti, jer ne mogu ja s takvim, ako što ste vi raspravljati, tako nemam argumenta i činjenice. Biva teško ranjen i liječi se. Dolazi oktobarska revolucija. On do 1920. godine boravi što u Rusiji, što u Sovjetskom savezu. Ni na kraj pameti mu nije uključiti se u komunističku partiju. Čak od boljševika bježi. Nego 1920. nakon skoro 5 godina provedenih što u Rusiji, što u Sovjetskom savezu, vraća se oženjen 14-godišnjom djevojčicom Pelagijom Belousovom. Vraća se u Jugoslaviju. Ni na kraj pameti mu nije uključivati se u komunističku partiju. Nego nešto radi ko metalski radnik, ko ovo, ko ono, ko lijevo, ko desno. Tek 1923. postaje članom komunističke partije. Videći koliko novaca Kominterna izdvaja za komunističku partiju, za komunističke partije okolo pa jugoslavensku, uključuje se. Međutim, teško mu karijera napreduje jer se pokazuje kao hrvatski nacionalist. 1926. godine komunistička partija prvi put puca. Raslojava se na lijevu i desnu varijantu. Desna varijanta je srbijanska, a lijeva je hrvatska. Zašto je desna srbijanska? Jer Sima Marković, koga je on koštao glave, koji je bio drugi ili treći
sekretar Komunističke partije Hrvatske, on je doktor znanosti na Beogradskom sveučilištu. On kaže, nećemo da razorimo Jugoslaviju zbog socijalističke revolucije, jer su Srbi u toj prvoj Jugoslaviji vrlo dobro pokrili svoj nacionalni interes. Hrvati, kojima do Jugoslavije nije stalo, jer oni komunisti, 25. i 6. Hrvatski, su bili puno nacionalno svjesni nego ovoj nesretnici koje sad Davor Bernardić poveo, ne zna sam kud ih vodi. Dakle, Broz je tada, ljevičar kao Hrvat, Broz nema ništa protiv toga da se razori Jugoslavija, jer će tada Hrvati riješiti i socijalni i nacionalni problem. On tek 1928. godine postaje polušerif Zagrebačke partijske organizacije i shvatio, čovjek brzo misli, brzo uči. Nakon 2-3 mjeseca mačevanja austrijskoj vojsci osvaja drugo mjesto na natjecanju sve armijskom. 50 milijuna ljudi je u svoj toj vojsci. Pazite, to je čovjek iznimnih tjelesnih sposobnosti. Da, bio je vrhunski skijaš, i sve on to brzo uči. E sad, moramo ovdje, ako treba ja ću, jer ja sam želio o liku njegov govor. 28. godine on postaje sekretar Zagrebačke organizacije i piše jedan hvalospjev Staljinu i Moskvi. I Moskvi se jako sviđa to njegovo pisanje. On hoće boljševizaciju partije. I on počinje polako napredovati. Međutim, Srbi i dalje imaju rezervu prema njemu. Završava u zatvoru. Tek nakon zatvora, 35. godine, odlazi u Sovjetski savez i tamo na jedan monstruozan način izdaje svoju šestoricu prethodnika. Ne četvoricu, nego šestoricu. Ovaj malo prije spomenuti Sima Marković, pa Gorkić, pa Filip Filipović, prvi sekretar Komunističke partije Jugoslavije, pa Mavrak, pa Cvić i tako dalje. I to na vrlo perfidan način shvaća, Pero je tu na tragu, ja bi s Perom rado razgovarao. Dakle, vidi što NKVD od njega hoće. I koga god hoće NKVD teretit, on ga teško optužuje. Nije streljano samo ovih šest sekretara, nego je streljano više stotina Jugoslavena u Moskvi. Ali sad dolazi zlo, što slijepcima treba oči otvoriti. 53. godine umire Staljin. Rehabilitiraju se svi ljudi koji su u Moskvi postreljani. Sad treba u Jugoslaviji rehabilitirati ove ljude, ali kud ćeš rehabilitirati kad postoji Brozovo strahovito ružno svjedočanstvo za svakoga od njih. Ovi u Moskvi su dobro znali o kome se radi, o kakvom čovjeku se radi. Dalje, nikakve on 37. godine ne postaje generalni sekretar. Ti ukucaj internet pa će ispast 37. On generalnim sekretarom postaje tek 19.10.1940. godine. I čim to postaje? On hvalospjev govori Staljinu i Hitleru, kaže, ovo je svijetli i sjajan trenutak za 200.000 bratskog naroda Rusa i Poljaka zbog onoga masakra, onoga zločina koji napraviše nad Poljacima. S jedne strane Hitler, s druge strane Staljin. Ja ću ovdje stati, ali ću nastaviti tamo gdje sam stao. Pa ćemo i na rat i tako dalje. Evo sad vas dvojica se isto uključite, pa ću vas pod pitanje, pa se nadovežite. Dosta bitna jedna stavka, naravno u ovom kontekstu djelovanja, ne samo iz Rusije, nego i iz očiju kralja Aleksandra, optužbe za terorizam, dakle bombaški proces iz 28. i partijske, tada su se nazivali čelije, ovi su nazivali naravno terorističke čelije. Je li Tito bio terorist? Tito je uvijek bio terorist. Tito je bio terorist do zadnjeg izdaha svog vlastitog života. Dakle, on je terorom jednostavno djelovao, terorom je vladao i kao takav je umro. Dakle, tu uopće nema za nikakav zdrav razum spora. Znači, i svako hvalisanje nekakvim njegovim antifašizmom zapravo pred tim silinom zla koje je on činio pada. Jer što je to antifašizam i što je fašizam? To je znači jedno sukobljavanje dva totalitarna pogleda na svijet u kojima čovjek stradava. I mene ni jedan ni drugi ne zanima. To je potpuno irelevantno za današnje vrijeme i za ono što mi danas trebamo. Dakle, a mi možemo gledati recimo kroz cijeli rat. Dakle, ako je on na čelu tog narodno-oslobodilačkog pokreta, mi imamo kroz cijeli rat zapravo trajne likvidacije i
unutar partizanskog pokreta i imamo trajne likvidacije, osobito dakle svećenstva, intelektualaca i tako dalje. A 44. i 5. godine, kada se ulazi u hrvatske gradove i sela, imamo unaprijed osmišljene popise gdje se ljudi likvidiraju. Osim toga, on je terorom dakle vladao tijekom cijele Jugoslavije. I jednog takvog teroristu danas dati nekakvo razumijevanje njemu. Dakle, jedini razborit postupak je da se mi Hrvati pomirimo oko toga i da kažemo tko je on bio, što je on nama radio, da je uništavao našu kulturu, da je uništavao naš jezik, da je počinio genocid protiv hrvatskog naroda, da je otimao bogatstva, znači tvornice, ovce, koze, žito, pa to svi znamo. To svi imamo u obiteljima našim. I znači, jednog takvog čovjeka jednostavno trebamo završiti priču oko njega. Da, nešto kažem, čao sam dovezati. I to je to. Stojić, a što se tiče same državnosti, dakle, uprostite, znači, on je ratovao protiv hrvatske države. O to ćemo kad dođemo drugog svjetskog rata. Evo, znači, to je jedan također vid terora. Dakle, priče o teroristima i neteroristima su uvijek emotivne priče. Jesu li Palestinci teroristi, jesu li Židovi teroristi? Jesu li Srbi teroristi, Albanci teroristi? Jesu li oni koji su u Minhenu pobili one sportaše teroristi? Neki kažu da nisu, da su borci za slobodu. Je li onaj koji je oteo avion teroristi ili je borac za hrvatsku slobodu? Dakle, ne možemo... Ukoliko gledamo Tita, možemo ga staviti u kontekst koji ga mnogi stavljaju sa Rooseveltom i Trumanom, recimo, koji su danas proklamirani borci za ljudska prava, bili su članovi, visoko rangirani članovi Ku Klux Klana, recimo, u tom trenutku. Pa gledajte, mislim, kao i svaka druga priča, ni jedna nije crna ni bijela. Dakle, možemo mi iz kuta ovoga i onoga govoriti o bilo kom kojeg ste spomenuli od ljudi. Što se tiče tri sloja ličnosti koje mnogi povjesničari i njegovi, ajmo reći, publicisti njegovog lika i djela tumače. A, revolucionar Tito, B, Walter, C, stari, to je jedna prijašnja, ajmo reći, inkarnacija, nešto ranija. Kažu da što ide dalje, da je sve očiglednija čvrsta ideologija i vojna stega koja naravno kasnije opet pada. Ma Tito je samo čovjek koji svaki drugi od nas. Dakle, kažemo, nema crninih bijeli priča. Osim kvalitetno rekao, sam bio kvalitetan. Prvenstveno teoretski osvrt. Skidam kap kao što na ono prvo ne, ali dobro. Ne, u kojem trenutku se događa? Ma ne događa, nema tu trenutka. Mislim, to je sve isprepleteno. Ne možete vi, ono, ja imam prijatelja koji su meni pomogli u životu, a svi pričaju da su smećad. Meni nikad nije napravio nikakvo zlo. I obratno, one koje sam ja iz septičke jame izvlačio, pa sad kad gladujem, nije mi pomogao ništa. Prema tome, evo, razgovarali smo jednom velikom TV novinaru koji je čak postao, ne znam, dobio neku, postao je počasni građanin i svi kažu da je on bio na ivici romantike, ja znam da je uzeo sve i da je dobio sve i da je u vagonima vozio doma. Još kažeš ime i prezime, bilo bi se. Ili reci meni, ja ću reći. Reći ću pošapni meni, ja ću reći. Gospodine Bašić. Ja bih se samo nadovezao na ovo ujedno što je gospodin Stojić rekao. Znači, Biće prostor za reklame pa ću vam onda moći reći. Znači ovako, niko nije crno-bijel. Znači, vi ste sami pitali što je sa Trumanom, Rooseveltom i ostalima. Trumanom, Rooseveltom i ostalima. Dakle, oni su imali kontroverznih poteza. Uzmimo samo bombardiranje, nuklearno bombardiranje Hirošime i Nagasakija. Dakle, vode se rasprave o tome. Povjesničari vode rasprave o tome. Ali niko ne dovodi u pitanje osnovnu premisu da jedan Roosevelt bio... Imali spomenik Rooseveltu ili Trumanu, recimo? Ne, mislim da nema. Prvi put je predsjednik američki sad bio prije par mjeseci, znači nakon 70 godina. Tamo uopće se usudio pojaviti, iako su oni saveznici već 65 godina. Znači, niko ne dovodi u pitanje Rooseveltov antifašizam, njegovu borbu protiv nacizma. Nacizam i fašizam kao najgore ideologije u povijesti čovječanstva. Roosevelt i Truman su borci protiv takvog fašizma. Ovo što ste vi rekli kako ulazi, znači JNA, odnosno Jugoslavenska armija tada, ulazi u sela 45. godine, ima popise ljudi koji će hapsiti, pa onda likvidira ljude, strijelja, sudi im i tako dalje. To je činjenica. Ali u isto to vrijeme američka vojska ulazi u njemačke gradove, uhićuje predsjednike nacionalno-socijalističke stranke, uhićuje gradonačelnike tih gradova, da ne spominjem da uhićuje i summarily, znači bez suda strijelja čuvare u nekim logorima koje su oslobodili onako
u brzini, dakle neke su sudili, a neke su... 30.000 ljudi je obješeno samo u Njemačkoj. Dakle, pa 600.000 ljudi... 100.000 je, zar ne, bilo sudskih procesa... Više od 100.000, samo 45. godine. Zbog suradnje sa okupatorom, jel, kako znači, bi se jedna rekla. Demokratska Francuska se obračunala sa kvislinzima. Vi govorite kao da je Tito 45. godine ulazio u Švicarsku i pobio 100.000 ljudi. Nije on ulazi u Švicarsku, on ulazi u NDH. On je ušao u Jasenovac, on je ušao u neke druge zatvore. Oprostite, može ovdje. Dakle, ja kada govorim ovdje kao Hrvat. A nema Hrvata. Ovdje treba govoriti kao povjesničar, kao znalac. Nisi trebao skakati na 45. nego krenuti od 6. travnja. S njima tako treba. Ti si trebao gledati jednu moju emisiju, vidjeti kako to ide. Nema tu skakanja, ovamo, ovamo. Nego ideš od 41. Jer, pazi, ispašći opet. Pa 99% Hrvata vjeruje da je on poveo narodu, narodnooslobodilačku borbu. Knezoviću, ako hoćeš narodu objasniti, ako hoćeš svoju misiju, provest kako treba, onda moraš udahnuti duboko i posavjetovati mene da ja udahnem i da se smirim. I od 41. od početka rata opisati što je on učinio. Pa imaš obrazovanih ljudi koji vjeruju, ova obojica vjeruju, i ti pomalo, da je on zaista krenuo u borbu protiv fašizma. Ja vjerujem. Pa, ali on, ako hoćeš narodu objasniti, onda si ide sasvim drugačije. Ma nema skaknje na 45. nego 41. godine kad Hitler napada Jugoslaviju. Što on čini kome od naroda? Srbima čini veliko zlo jer im ruši državu koja je prava Srboslavija. Pero je li to tako? Na drugi put već govorite da je on hrvatski nacionalist. Znači drugi put ga već hvalite kao čovjeka koji se borio za Hrvatsku. Sad ćeš ti vidjeti zašto se on borio. On razara Jugoslaviju. Ali te definitivno najviše od nas sad pohvalio Tito. Ne, ma ni govore. To ne da ti vadite iz konteksta. Vidiš ti kako njega Ante pohvali. Samo ti pažljivo saslušaj Antu. I meni je najbolje kad ovu moju teoriju i ideju branim ja sam. Da mi niko ne pomaže. Vjeruj. Ja sam posvetio sate proučavanju toga. Ja to, znači, 41. godine Hitler razara Jugoslaviju. On Srbima čini zlo. On Slovencima također čini zlo. Zašto? Jer 15.5. vrši razgraničenje između Njemačkog rajha i nezavisne države Hrvatske. Znači, Slovenija nema tragove države i državnosti. Svaki, to je zbog jednog... Može samo jedno pitanje. Bi li Tito napravio to što napravio 41. da nije razvrnut savez Hitlera i Staljina? Ne bi. On je moje duboko uvjerenje da on ne bi, iako pazi, tip poput njega. Pa ja sam htio jednom sa Jurčevićem razvesti drugu raspravu. Da smo ga imali na mjestu Jelačića 48. godine, možda bi nam stvorio državu. On je bio čovjek energije, on je bio čovjek snage, on je bio čovjek hrabrosti, ali on je monstrum. On je slušao Moskvu. Nema dvojbe. O tome sad tu ne bi ulazio u spekulacije, nego ulazim u sljedeće. Dakle, on Hrvatima čini dobro. Da se pojavio 1991. godine, jedan Hitler parozorio Beograd i onu Jugoslaviju, on bi nama tada koristio. Što će hrvatski narod u tom trenutku napraviti nego stvoriti svoju državu? Što će Srbi napraviti tada nego napasti tu državu? Kao što su nas napali 1991. godine. Srbi su žešće napali Hrvate i hrvatsku državu 1941. godine. Za svo to vrijeme Broza nema. Dobro si u ovo spomenu. Njega nema sve do 22.6. kad je napadnut Moskva i kad je razvrgnuto i tada počinje rat. I tada ni u kakvu antifašističku borbu, nego se priključuje pobunjenim Srbima, a uzet knjigu Fikreta Jelić Butić, Četnici u Hrvatskoj, to ti je bilo u ruci, ali uzmi još jednom pero, pa vidjeti što se tu događalo. Naš narod vjeruje, pa ja sam vjerovao dok nisam došao do dokumenata i do literature. Ustaške horde krenule i kolju. Kad ono Benkovac, Obrovac okolo, tamo 17 hrvatskih oružnika, tamo 22 Ustaše, tamo ovo, tamo ono, srpska rulja. Jednako monarhisti, jednako komunisti, naoružana, spremna, rastera, razvali te hrvatske postrojbe sve do današnje. Oni nisu počeli na današnji dan 26. odnosno 27. klat Hrvate, nego su to počeli puno ranije i u tim prvim borbama srpskih pobunjenika. Ustaše su počeli kao redarstvo. Srbi su bili neuporedivo uspješni. Evo, gospodin Bačić ima nešto za... Ima, okay. Sad, kao što gospodin kaže da ne idemo na 45. a zaboravljamo 41. Ja kažem, nemojmo ići u 7. mjesec 41. Idemo u 4. mjesec 41. Odlično. Dakle, proglašava se NDH. Da. Ono vrijeme nema masovnih medija kod danas. Znači, puno ljudi nije ni znalo da je proglašena nova država tjedan dana, dva tjedna, dok se vijesti nisu proširile. Vi u travnju 41. imate masovne pokolje Srba oko Bjelovara. Pazite, ne negdje gdje je možda pitanje granica gdje se nalazi Hrvatska i tako dalje, nego oko Bjelovara. Imate grupu srpskih dobrovoljaca u domobrane. Dakle, njih 80
80-ak i mislim da se zove Trojstvo selo. Tamo se držati mi i Vespa Broza više. Ne, ali ja govorim samo, kad idemo znači, na kraj, idemo i na početak. Da, znači, mi govorimo sad o Titu, zašto se njemu miče ploča, odnosno njegov trg. Znači, 80 dobrovoljaca Srba koji su se prijavili u vojsku Nezavisne države Hrvatske, jer je nastala nova vojska i oni se idu prijaviti u tu vojsku, je ubijeno bez ikakvog razloga. E, sad ćeš čuti razlog. U petom mjesecu je isto to se dogodilo, odnosno još gore se dogodilo u Glini. I u glinskim selima, ne samo u Glini, nego u nešto kasnije Glini. A onda dolazi sedmi mjesec. E, a prije ovoga tvoga dolazi 7. travanj. 6. travnja Hitler napada Jugoslaviju. 6. Već 7. travnja postrojba jugoslovenske vojske, Dušan Silni, u tom istom Bjelovaru, kolje sumanuto hrvatske seljake, gdje stiže i kako stiže. I to, evo, vidite šta Hrvat priča. Ali čekajte, jesu oni ubili taj Dušan Silni ili su ubili seljake? Od čovječe Boži pobili Hrvate. Jesu li Ustaše pobili te krivce, uhitili i pobili, radili s njima što je, ili su ubili neovisno seljake? Pa kad dođe do tako nečega, pa tu pamet staje. Prvi pokolj nad Hrvatima. Zašto nisi spomenuo to? Prostite samo malo. Dakle, mi ovdje ne možemo, odnosno ja, ne branim ničiji zločin. Niti je zločin meni u moje ime. Pazite. Idemo na čitete činjenicu. Prostite, može samo malo. Dakle, ko je prije, ko je ovo, ko je ono. To je najznačajnije ko je prije. Oprostite, ali ovo. Znači, mi moramo poći od prava. Pravo hrvatskog naroda je jednako bilo 41. 91. i danas da ima svoju državu. I ukoliko neko 41. smatra da Hrvatska nema pravo na svoju državu, onda taj smatra i danas isto tako. Prema tome, to što je nezavisna država Hrvatska u tim okolnostima stvorena, stvorena je jednostavno u tim okolnostima zato što su takve okolnosti bile. I prema tome, Hrvatska država i hrvatski narod je imao pravo jednako onda na državu, kao i 18. kao i 1848. kao i 1870. Prema tome, naša državnost... Moramo riješiti kad su počeli pokoli. Ne možemo mi državu sa pojedinim zločinima niti uspoređivati, niti ko je prvi počeo, ko je prvi. Znači, to su stvari koje se na drugi način rješavaju. I a ako ćemo o količini zločina, komunistički zločini i velikosrpski zločini nad Hrvatima su višestruko veći. I oprostite vi, oprostite vi. Znači, višestruko... Ako ćemo licitirati... Pero je počeo dobro, meni se sviđa ovaj način. Da vidimo... Mi ne možemo... Nećemo preći. Ja bih želio dokument od tih 80 srpskih, od tih srpskih dragovoljaca koji su streljali. Hrvat ima pravo na svoju državu uvijek. A to pravo je kodificirano u Ustavu 74. Vi sad kažete najveći dokaz za nešto. Ne, kasnije ćemo na Ustav, gospodin Stojić. Evo, prije reklama, sad nadovežite, imate svoje malo. Međunarodno. Nadovežite slobodan prije reklama još jednom. Što reći, ja nisam došao ovdje da brojim mrtve ove, mrtve one. Mislim, to je besmisleno. Drugo, što se tiče same... Što se tiče drugog svjetskog rata, je li Josip Broz Tito terorist, veliki vojskovođa ili... Rekao sam da je čovjek crno-bijeli, dakle ne bi ga proglasio teroristom. Velikim vojskovođom. To sigurno da. To je dokazao u ratu. Ovome, dakle, mogu li ja referirati se na veliki vojskovođa? Dakle, veliki vojskovođa. Samo kratko imamo pauzu za reklame, evo pola minute. Može. Sad ću vidjeti kako je bio vojskovođa. Evo, vraćamo se. Ićemo na 7 ofenziva. Nakon reklama. Evo nas nazad u studiju. Evo, gospodin Bašić, Narodno-oslobodilački pokret. I poveznica sa bitkama iz Drugog svjetskog rata. Je li Tito bio takav vojskovođa kakvim ga danas, ne znam, evo, stilu kada ukucamo na British enciklopediju ili na Wikipediju, prvo što piše Tito je bio i onda jedan od titula, jedan od većih vojskovođa 20. stoljeća, pa me zanima čisto. Znači, on se koristio taktikom koja je postojala i u prošlosti, a naravno on je u Drugom svjetskom ratu jedini primijetio na takvoj jednoj masovnoj razini. Dakle, on je bio vojska u postojanju. Kao što ima flota u postojanju u Prvom svjetskom ratu, Njemci su na taj način držali u šahu Engleze, on imao vojsku u postojanju. Nikad ti partizani do 44. dok masovne mobilizacije, potpore od zapadnih saveznika, potpore Rusije, nemojmo zaboraviti gore u Vojvodini na sjevernim dijelovima ratišta, cijele divizije ruske su ratovale. Dakle, ta vojska nije ostvarila velike vojne uspjehe. Sve one ofenzive koje je gospodin Prkačin rekao,
da će ih navesti, jel? Da, molio bi samo da ne idu baš svih sedam. Ovaj, to su zapravo bile ograničene operacije kad gledate nekakav evropsko ratište. Dakle, tu su sudjelovali deseci tisuća vojnika, na istočnom bojištu ili na zapadnom poslije su sudjelovali milijuni vojnika. Ajmo ovako staviti brojke. Je li Tito u tim bitkama sa deficitarnom vojnom silom pobjeđivao superiorno? Je. Pobjeđivao na način da nije uništen. Dakle, operacije Njemaca na Balkanu su bile, recimo to tako, policijske operacije. To je kao da klub izgubi 3-0 i kaže nismo izgubili 5-0, pobjedili. Pa, ako nastavite djelovati 5 godina i onda 5. godine uspijete kupiti neka pojačanja, na kraju ste vi ipak opravdali to što ste igrali loše 3-4 godine. Međutim, gospodin Prkačin će govoriti više o tim ofenzivama. On je napravio neke genijalne taktičke poteze. Dakle, na Neretvi svi znamo onu varku sa prelaskom na istočnu obalu. Inače, tu je uništio četnike. Dakle, nije uništio Njemce kad je prešao na istočnu obalu, nego četnike. Dakle, zapravo je spasio to zaleđe Dubrovnika od kasnijih četničkih djelovanja, gdje su oni djelovali do 1943. godine i činili masovne zločine, da se razumijemo. Dakle, opet je napravio nešto dobro za Hrvatsku. Isto tako na Sutjesci on je uspio izvući cijelu bolnicu, sve ranjenike, glavni štab i tako dalje i prebaciti se opet na oslobođeni teritorij gdje je djelovao politički. Pa imamo zasjedanje Avnoja 1943. godine 29.11. u isto vrijeme, dakle kad je ono zasjedanje Avnoja u Jajcu, zapadni saveznici su konačno priznali da će priznati Tita, a ne četničke postrojbe. Dakle, oni su otpisali onu bivšu jugoslavensku kraljevsku vladu i time opet srušili... Znači, nije bio nekakav slučaj gdje se možda i sa vladom NDH mogao napraviti sporazum, negdje 44. čini mi se. Ne, Tito sigurno nije. Priča ne, se Tito, da on nego saveznici. Ne, isto tako. Bio je Puč Vokić-Lorković 44. godine gdje su dva velikodostojnika ustaškog režima htjeli napraviti ono što je napravila Italija. Dakle, pozvati saveznike u Hrvatsku da se oni iskrcaju, da prodru prema Beču. Da, ali kako je moguće da saveznici nisu prepoznali Tita ukoliko on bio tako istaknuta antifašistička figura, nego su htjeli dogovarati sa NDH? Ratko, 43. godine već Tito je imao formiranu vojsku solidnu. Naravno da su saveznici već 43. godine znali da Njemačka gubi rat. Zato uzimaju Tita i njegovu vojsku koja ipak zna ratovati, naoružavaju. Jer zašto bi Englezi ginuli oslobađajući Dalmaciju, Istru i tako dalje, nego su poslali Tita i njegove. To je koštalo, istina Bog, jako puno Hrvata, glasovitih dalmatinskih brigada gdje se masovno ginulo. Ako mogu samo u obranu Engleza reći, tada je, znači, Engleska tražila da se to napravi. Doduše, oni nisu htjeli dogovor sa NDH, nego iskrcavanje u Dalmaciji, zato što su htjeli što dalje na istok otići da bi odsjekli napredovanje Rusa. Međutim, Amerikanci su tad tražili da se ide kroz Italiju, odnosno da se otvara nova bojišnica na zapadu i na taj način smo mi, eto, recimo, ostali da nisu imali dovoljno snaga da se još iskrcaju u Dalmaciju. To je recimo jedan veliki grijeh Pavelića. Dakle, on je 44. mogao, ako je već bio takav hrvatski nacionalist, napraviti za Hrvatsku nešto što niko nije mogao napraviti, dakle, prevesti na stranu zapadnih saveznika i mi bi bili svih ovih 50 godina prva zemlja NATO, mi bi bili Italija. Ali on je naravno umjesto toga ostao odan do kraja Njemcima. Do kraja ostao Njemcima i zato uništio hrvatski narod 45. godine. Evo, gospodin Prkačin ne kaže. Da... Ofenzive pa dalje. Evo, gospodin Prkačin, ali malo sažetije jer imam još dosta tema. Ajde, ovo ćeš da preskočim Užičku republiku gdje je napravio niz gluposti. Gdje je pored ostalog da bi mogao likvidirati Živojina Pavlovića Ždrijebe. To je jedan novinar koji ga je optužio da je 37. godine izravan krivac za hapšenje 500 jugoslavenskih dragovoljaca koji iz Kotora sjedaju na brod i trebaju ići u Španjolsku se boriti. Živojin Pavlović Ždrijebe opisuje da je broz krivac za to ko zna za koga je tad radio. Puno partizana gine da on dođe do Živojina, a Cidika Kavije Đilas veli da je Živojin imao 7 glava, nijednu ne bi spasio. Nakon toga odlazi u Pljevlje gdje 800 boraca gubi potpuno bez veze. Prelazi u Bosnu. Igmanski marš, to je najveća moguća budalaština. Vrhovni štab prelazi. Može se smijati, nego uzmi u literaturu pa prouči. Moram nabrojiti sve jer ne znaš, da znaš nabrojio bi ti. Dakle, kako je prošao vrhovni štab, kako je prošla proletarska brigada i ovi partizani koji su se smrzili. Pa ja sam preo odgovoran čovjek. Doći narodu pričati.
Da me gledaju žene i punice, to me ne zanima. Da nemam nešto reći, nešto poručiti, ne bi ovdje dolazio. Dakle, vrhovni štab prolazi bez problema, on ne zna da su se u međuvremenu Nijemci povukli prema Valjevu i koje kuda i da to stanje nije, da stanje na ratištu nije kao što je bilo prije 2-3 dana i partizani idu sa zapadne strane preko Semizovca i mrznu bez veze i 25.000 nesretnika se okupi tamo bez veze. Idemo na Kupres. Na Kupresu 5 proleterskih brigada. Prva srbijanska proleterska, druga... Možemo bolje, ajmo bolje o brojkama. Ne. 5 proleterskih... Pa gospodine Prkačin, ali i mi smo griješili 1991. godine. Kad smo stvarali vojsku i kad su se događale isto tako gluposti i promašaja i tako dalje. Ali ja o prvi po tome se govorimo pa 95. sto puta. Kad si gdje čuo? Ajde nastavi, molim te, moju misiju. Ajde nastavi ako je znaš. Ovo nisu oni kad rijeko. Pa griješilo se, mislim, ljudi moji. Se. 5 proleterskih brigada ima. 1200 do 1700 ustaša. Od Kupresa do Bugojna i Prozora ga razbijaju 2 mjeseca. Mora pozvati u pomoć krajiške partizane gdje mu 19.7. u noći gine Simela Šolaja skupa sa osnivačem Crne legije, sarajevskim muslimanom Bećirom Lokvićem. Poluobrazovani ili solidno obrazovani vojnik Arsa Jovanović predlaže sasvim drugi način ratovanja. Predlaže da se ide prvo na Kupres Bro svojom genijalnošću, dozvoli da mu ustaše desetkuju, što meni je malo mrsko da se razumije, da mu desetkuju proleterske brigade na Kupresu. Idemo na Mudru Neret. Ma potpuno bez veze rušio most, preko srušenog mosta prelazio. Ovdje si u pravu. Druga i deveta dalmatinska partizanska, za koju sam ja kao hrvatski nacionalist rekao da sam jako ponosan njihovu hrabrost i junaštvo. Poklali su četnike. Dakle, kad su prešli... Nakon tog na Sutjesci 12 dana ostaje na Žabljaku, na Durmitoru. Čeka englesku vojnu misiju, njega zanima priznanje da je krenuo u probijanje obruča. Ranije bilo bi to neuporedivo lakše. 12 dana čeka na Milin kladama, ranjen mu je ovaj engleski obavještajac, jel se ono, jel Pero, kako se ono zvaše, Stuart poginuo, Dikin ranjen, a i Broz na Milin kladama ranjen. Žrtve mu u toj bici na Sutjesci gine 7222 partizana po pisanju doktora znanosti, to je jedan od doktora kome ja priznam, doktorat Zdravko Dizdar. Od toga 4300 Hrvata, a za to vrijeme četnici kolju po Dalmaciji i po zaleđu, ono što je najvrijednije hrvatsko bilo, Broz je odveo da gube glave koje kuda. Evo, to je taj genijalni vojskovođa. Pa ne pričamo o sramoti nakon desanta na Drvar i tako dalje. Povrgne bilo što od ovog što sam rekao. Gospodin Ante Prkačin je general i očito je bolji general od Tita, jer on zna sad kako je on trebao postupiti da bi sačuvao narodno. Ja ti govorim šta je on radio. Dakle, on je krenuo sa nekoliko komunista, je bilo jako malo. Dakle, veći dio partizana 1941. godine su bili zapravo HSS-ovci i Srbi, naravno. Da, koliko je bilo u tome antifašističkom odredu antifašista, pravih antifašista, savezničkih, demokratskih, a koliko je bilo komunista? Prva stvar, svi su bili antifašisti. Oni su se svi okupili radi borbe protiv fašizma. A koliko je bilo komunista, jako malo. Komunistička partija Jugoslavije imala jedva 7000 članova prije rata. Dakle, pitanje u onim prvim mjesecima da li su još uhapsili nekoliko njih i razbili ih i tako dalje. Čak i manje tih komunista. 2800 partizana je bilo već prve godine negdje oko 60 i nešto tisuća. 44. naravno sa masovnim... Koliko u Srbiji, koliko u Hrvatskoj? Više, odnosno gotovo sve u NDH. Gotovo sve u NDH. A zašto to tako? Zato što u Srbiji nije bilo nezavisne države Hrvatske koje bi Srbi rušili. Na. Evo, uključite slovo, gospodin Stojić. Da rezimiramo ovaj drugi svjetski rat. Plusevi i minusi nakon drugog svjetskog rata, koje je donio Tito? Gledajte, jasno je, mislim, što su plusevi. E, najvažniju stvar. Ovo je laž, ovo je falsifikat. Oprosti, Stojiću. Za vrijeme zasjedanja Avnoja u Teheranu, Teheranska konferencija gdje Broz ne dobiva status savezničke vojske, ne dobiva 11.11. u Teheranu, jedinoga tamo ne nazivaju bandom, kako ga zove Hitler, nego zovu partizanskom vojskom. On još uvijek, znači svi ratovi, sve bitke drugog svjetskog rata završene, on ne dobiva status saveznika. 43. u Teheranu je priznato savezništvo partizanima. Ma on uopće nije. Uopće nije. Pročitaj Vladimira Velebita. Evo, malo ćemo drugima dati prilike. Što drugima prepa, čovjek priča glupost, Pero, ne stoji. Nije točno. Gledajte. To ste u knjizi čitao, ali ne stoji. Nije točno. Plusevi i minusi nakon drugog svjetskog rata. Mene zanima jedna stvar što se Hrvatske tiče. Dakle, zanima me hrvatska himna, hrvatski grb, hrvatska zastava i 91. godina. I zanima me Hrvatska u granicama koje su priznate. Dakle, činjenica da je Hrvatska priznata u granicama iz 1974. godine.
i to je sasvim sigurno plus o kojem nemamo što razgovarati. Neke druge stvari koje su se događale, ubojstva bez suda i tako dalje, to neka se bave, evo, gospodin povjesničar, dokumenti, papiri. Naravno da oni koji su ubijali neće odgovarati kad sad bi morali imati 108 godina, ali dajmo papire na stol i pričajmo o tome. Dakle, mi zaračunajmo one dosege koje smo uspjeli, Istru, Zadar, Otoke i tako dalje. Ja sam inače imao priliku upoznat Milovana Đilasa 90. godine. Čisto, nažalost, ja nisam. Poslovno. Zavidim ti na tom. Čisto poslovno. On je bio šef komisije za granice. I on je pričao kako se to radilo. Dakle, evo, ja ću vam reći što on meni pričao, pa možda i lažemo ovdje. On je rekao, dođu u Srbiji, nariču, nemojte Hrvate u Zemun. Onda ja zovem Hrvate pa kažem, ajde vi odustanite od Zemuna, ja ću vam dati Baranju. Dakle, tako se u ta doba radilo. To su bili takvi kompromisi kao i danas. U braku su kompromisi, na poslu su kompromisi. Dakle, ja tu ne vidim neke velike Titove pogreške, da pače, ne bi bilo ovakve Hrvatske da nije bilo 74. godine. Evo, gospodin Knezović, čisto da napravim pa će se onda slobodno dovezati. Dakle, neke od točaka koje su na internet enciklopedijama priznate Titu kao plusevi, otpor rojalizmu, odnos sa saveznicima, antifašistički pokret, vraćanje Istre, Rijeke i Otoka i oblikovanje današnjih granica saveznih republika. Ovako, mislim, tužna je činjenica što mi zapravo imamo povjesničare koji su jugoslavenski zapravo historiografi i mi nemamo... Navedite li takve? Pa i vi ste među takvima, svakako. Ne, niste jugoslavenski orijentirani, nego imate taj povijesni mentalni sklop u Jugoslaviji, jugoslavijski formiran. Koji ne dopušta revizionizam, tako je. Ne o ustaštvo koje se danas pojavljaju u povijesnim znanostima. I to samo iz komercijalnih razloga. Ja to razumijem, dakle, ja to razumijem da je danas su zapravo iz komercijalnih razloga. Da je u Hrvatskoj neoustaštvo sve ono što kaže da Hrvatska postoji od međunarodno priznata od kneza Branimira do današnjeg dana. Dakle, oprostite, možemo samo oprostite, nemojte. Dakle, ovdje se podmeće jedna teza da je 74. godine Tito nešto napravio. Tito ništa nije napravio. Tito je digao oružje na vlastitu državu koja, znači, a hrvatska državnost seže na do kneza Branimira, kada je Hrvatska... Oprostite, vi ste povjesničar i dobro znate, ali i ja sam pravnik pa znam što znači. Pojmove? Ne miješam. Državnost i međunarodna priznanost su nešto sasvim drugo. Nikakve ja pojmove ne miješam. Kurdi postoje od Asiraca, ali nemaju državu. E, točno, jer nemaju državnost. A imaju svoju državnost od Asiraca, kao narod i kao područje. Je, ona je prekinuta. Mi smo imali kontinuitet do današnjeg dana. I to stavljanje Tita, 74. godine Tito nešto dao nama, to je glupost. Tito je nama samo uzeo. Dakle, niti on vratio Istru, niti on vratio Otoke. Nekoliko dana prije njega je... Oprostite, nekoliko dana prije njega je istu tu stvar napravio Pavelić. Prema tome, Istra je Hrvatska bila oduvijek i zadar. Pusti Pernika kao povjesničar objasni što se događalo tada kad se vraća, znači 9.9.43. kad kapitulira Italija, što se događa u Istri? Može samo još jedno... Ali mislim, to je... Ide mi u ovom... Imamo samo još jednu stvar. Dakle, evo, vidimo po ovom primjeru, dakle, Đilas zove ovoga. Dakle, to je ta trgovina Titova. I Zemun daje na telefonski poziv. Daje, dakle, prepušta... A čija je Baranja bila? Nije bila u sastavu Hrvata. A čija je Vojvodina bila? Kao nije. A čiji je Srijem bio? Pa dajte mi ovo. Vraćanje, pusti čovjeka, te objasni. Objasni šta se to isto dobro. Evo je gospodin Bašić, pa će onda nadovešiti na njega. Malo da imamo dosta još drugih tema. Znam da je Tito predmet prijepora raznih, ali moramo ga do kraja obraditi. Ja bi jednu sam stvar upozorio. Dakle, ja sam Hrvat iz Hrvatske. Otud su mi materi čača, baba i did i pradid i prababa. Ja neću dopustiti nikome da si umišlja da on ima nekakav aparatić gdje će on mjeriti jesam ja dovoljno Hrvat, je li netko jugoslavenski povjesničar. To ne dolazi u obzir, dragi gospodine. Morate to shvatiti. I svako ko to pokuša, ja ću mu... Gospodin Bašić, Informbiro i Staljin. Otpor Informbiro i Staljinu također navode kao jedan od ključnih elemenata u Titovom liku i djelu. Otpor Staljinu je bio
potez jednog vođe, jednog diktatora, možemo čak reći 48. godine diktatora, koji je htio sačuvati svoju vlast na način da se odupre vanjskom utjecaju koji su ga htjeli smijeniti. Zbog čega je izbio dakle, sukob? Sukob je ispio zbog toga što on nije potpunosti slušao direktive Staljina. Kako ga to nije slušao? Šta je nešto je napravio na svoju ruku? Šta je napravio na svoju ruku? Ne znam šta je napravio na svoju ruku. Podržao je i u Grčku, tako je. Petljao se tamo gdje mu nije mjesto. Ali nije stvar u tome. Dakle, on je sačuvao svoju vlast. Mi cijelo vrijeme zaboravljamo, mjerimo 21. stoljećem. Dakle, današnjim mjerilima ljudskih prava mjerimo 45. godinu. Ako idemo dalje u povijest, mi imamo još ekstremnije primjere. Primjerice, Hitler je zločinac, fašist koji je pokušao porobiti cijeli svijet, osuđen je kao takav i tako dalje. Francuzi se hvale svojim Napoleonom. Dakle, on je živio 150 godina prije. On je činio jednake zločine, samo na manjoj razini, s obzirom da naravno nije imao takve tehnološke karakteristike ispred sebe. I kad sam rekao na početku, kad budemo mijenjali sve trgove koje kakvih ubojica, diktatora, ljudi koji su silom došli na vlast i tako dalje, onda ste baš dobro spomenuli kneza Branimira. Dakle, to je bio knez u srednjem vijeku u kojem su knezovi sjekli glave bez ikakvog zakona svojih ljudi, tuđih ljudi, stanovnika tog područja i došao je na vlast državnim udarom kako bi se odmetnuo od strane Bizanta ili tada Zdeslav bio na strani Bizanta. Dakle, hoćemo li mi sad promijeniti Branimirovu ulicu zato što je on napravio to što je napravio 800. godina? Naravno da nećemo. Nećemo ni Titovu, jer je 29.11. opet zanimljivo. Branimir nam odgovore, mi ćemo Zdeslava. Dakle, 91. Ali, pazite, 91. Neću sad sve da vratim. Dakle, po tim kriterijima i Pavelić isto tako ima pravo. Čekajte, ali po vašim kriterijima, rekli ste da je Pavelić zločinac. Zašto Pavelić nema ulicu? Zašto Pavelić kao zločinac, kako vi kažete, nema pravo na trg? Zato što ništa nije napravio za Hrvatsku. Ne bi mu nija dao ulicu. Ne bi nija dao ulicu, ali hoću reći, dakle, po jednim kriterijima je Tito, po drugim parama. Idemo sad na loptu, nećemo kakofoniju. Samo jedna rečenica, doslovce, znači 29.11. opet zanimljiv datum, 91. Badinterova komisija prvi put u modernom diplomatskom sustavu svjetskog poretka donosi odluku da Hrvatska ima pravo biti samostalna u današnjim granicama. I to je ključ na kojem potiče sljedećih 1000 godina hrvatske povijesti, da bude malo patetičan. A to je napravio Tito sa svojim ustavom. Gospodin Stojić, gospodin Prkačin, imamo s jedne strane otpor informbirov koji stalno ističe pobjedu u Drugom svjetskom ratu, no s druge strane imamo recimo Blajburg, Goli otok, koji su u istom vremenskom kontekstu i ne spominju se pretjerano. Dobro, ali osim mene, od 91. Mene zanima zašto Hrvatine stalno spominju taj Goli otok kad je to međufrakcijski obračun komunističke partije. Šta sad to njih žulja što su neki u najvećim dijelom Crnogorci čak po postotku bili na Golom otoku? Što sad to njih žulja Hrvatima? Što se tiče... Ne znaju pričati o pravoj temi, pa lupetaju što im padne na... Pa očito. Što se pak tiče Infobiroa i sličnih stvari, apsolutno... Ja se s ovim Stojićem počesto slažem, ali da se žešće ne složi. Apsolutno se slažem da je Tito htio sačuvati svoje dupe, ako nije grubo reći, i da je zbog toga micao druge, pa i Hebranga, i ovoga, i onoga, jer je to bilo tako, jer je htio, čovjek bio diktator, htio je vladati. Mislim, nema tu nikakvog misterija, ono, zato se sukobio sa Staljinom, ne? Pa nije valjda htio dopustiti sebi da Hebrang bude šef, a on nula. Tvoja je zadaća proučiti ponašanje Talijana od Letačke republike pa do 43. na ovim prostorima. Neki povjesničari kažu, koji su prilično ozbiljni, da je Napoleon, kog se također spomenuo, 10 godina na ovim prostorima, ili čak nešto manje, da je napravio više zgrada, više puteva, više dobra nego Mletačka republika u 400 godina vladanja, ali idemo mi na važniju stvar. Da ubrzam ti. Rommel, da. Pustinska lisica i najomiljeniji njemački, general je napravio u 7 dana više zla i ubojstava u Istri nego Talijani od 22. godine. Znači moramo i ovdje. Dakle, 9.9. Prema tome nema crno-bijeli priče. 9.9. kapitulira Italija. U štabu Josipa Broza Tita, engleski oficir za vezu William Bildikin, koji prima kapitulaciju od 200 do 250 tisuća talijanskih vojnika od Valone u Albaniji do Trsta. On ne obavještava Broza o toj unaprijed dogovorenoj kapitulaciji. Jer da je obavijestio Broza, onda bi Broz pokupio tone i vagone ratnog materijala. Znači, Churchillu je draže da taj materijal pokupi Hitler, da ga pokupe Ustaše, Četnici, bilo ko, samo da ga ne uzme Tito. Dalje, 40 tisuća zarobljen... To je prije priznanja partizana u Tehranu. Ma čekaj, čovječe, Bože, pa 9.9. pa nisu oni njega priznali preko noći. 9.9.43. Ej, da oni nas uključuju među pobjednike.
40.000, ne brani neobranjivo, 40.000 zarobljenih Slovenaca i Hrvata stojeći u talijanskoj vojsci. Svi ko jedan se hoće priključiti takozvanom narodno-oslobodilačkom pokretu, njega, njih Churchill ne pušta. Ma kakav je to broz saveznik saveznika? Dalje, 9.9. kapitulira Italija. Točno, aktima i Broz i Pavelić vraćaju Istru. Međutim, šta se događa? Pavelić je kuš, ja o Paveliću mislim gore nego bilo ko od vas kao Hrvat, jer ja znam što je on napravio, što je mogao. Blajburg se mogao izbjeći da je Pavelić znao vući poteze kako treba, ali to meni treba sad vremena samom da me niko ne smeta, specijalno oni koji mi pomažu, koji misle kao ja da mi time ne pomažu. Dakle, 9.9.43. godine kapitulira Italija i ova dvojica čine što čine. Broz nakon toga pravi nered po Istri. Osniva takozvane narodno-oslobodilačke odbore i partizanske formacije koje traže ovo što si malo prije spomenuo, koji traže reakciju Nijemaca. Pa Nijemci reagiraju tri puta, pa proteraše, pobiše sve živo, ubiše 3-4 tisuće ljudi, raniše, zarobiše oko 20.000 ljudi i Istra opet ostade njemačko-okupatorska da bi tek 45. godine bila oslobođena. Evo to je to. A kada je on tako velik, što nije vratio Hrvatima Sutorinu, odnosno kao što je Crnogorcima vratio Sutorinu, što nije Hrvatima vratio Klekne? Evo, gospodin Bašić. Gospodin Prgać je preuzeo ulogu voditelja. Da, vidim. Ovo bi bilo što sam rekao, molim lijepo. Ajde, kaži jednom, nije tamo. Mislim da će, znači, mislim da je ovo gledateljima stvarno zanimljivo. Znači, Njemci su zauzeli Istru i oni su svom savezniku Paveliću vratili Istru. Nisu. Ko je zašto? Ma ko je to rekao? Nisu je vratili. Ko je to rekao? Zato što, pa vi ste rekli. Ma šta sam, znači, šta nije Tito vratio Istru, nego je vratio Pavelić svojom odlukom. Ma uopće nisam rekao, nego ni jedan ni drugi. On je donio deklarativnu odluku, deklarativnu odluku na koju se Njemci uopće nisu... Ali nema, Broz pravi probleme, gine 3-4 tisuće ljudi zbog njegovih budalaština. Broz je uzeo Istru na kraju i htio uzeti Trst, pa smo skoro imali rat sa saveznicima poslije drugog svjetskog rata. Oko Istre. Kad proučiš literaturu, onda ćeš doći do nevjerovatnih podataka, do informacije i samog Broza. Sami smo 5 minuta. Pa najbitnije stvari nisu reći. Kažem, emisija još po Brozu. Mi moramo znati sljedeće, da je u Jugoslaviji zbog Broza u Bugarskoj, nama susjednoj državi, u Drugom svjetskom ratu je poginulo 20.000 ljudi, u Jugoslaviji zbog Broza 1.020.000. Da nije bilo Broza i njegove takozvane narodno-oslobodilačke borbe, nas bi poginulo 150.000 svih Jugoslavena. To je njegova izmišljota. Daj, molim te, pozovi me jednom samog ili mene i Peru pa da to riješimo. Ima vremena, bit će vremena u podcastu. Ovo je parodija, mislim. Znači, Francuzi su možda napravili ovo što je sad rekao gospodin Prkačin. Znači, oni njihov resistance što su imali, imaju nekoliko tisuća pripadnika. Dakle, na 40 milijuna stanovnika. Znači, gospodin Prkačin sad predlaže da smo mi okupirani od Njemaca i da niš nismo napravili, ne bi bilo toliko mrtvih u Jugoslaviji. Pa to je logično. Idemo još par tema. Pa tako su Francuzi prošli. Znači su 5 minuta emisije, idemo još par tema. Prva će, gospodin Stojić, Pokret nesvrstanih. Pa mislim da su oni tamo jako fino zabavljali, očito lijepo su i živjeli, putovali. Za Jugoslaviju dobra stvar. Za Jugoslaviju je to očito bila dosta dobra stvar. Poslije se pokazalo čak i u nekim vremenima kad je trebalo malo potegnuti naše stare prijatelje, nesvrstane, prije 23 godina, da su nam ipak izglasali nekad nešto u nekim Ujedinjenim narodima ili ne znam gdje. Ne mislim da je to po Hrvatsku bila katastrofa, dapače. Što se tiče nekih drugih stvari, radničko samoupravljanje, društvena imovina, a ne državna imovina? Pa gledaj, mislim, kad malo razmišljamo, evo, lijepog nam divnog neoliberalnog kapitalizma, nemam pojma, ja doduše nisam radio u samoupravnom socijalizmu, ali Boga mi da je ovo ljepota, ovo gaženje i pišanje, doslovce po dostojanstvu hrvatskog naroda, onda ako neko voli taj neoliberalni kapitalizam, nek si ga uzme. Evo, gospodin Knezović, teza o bogatoj državi Jugoslavi. Glupost. Elementarna glupost. Dakle, Hrvatska je prije Drugog svjetskog rata bila 30% iza Austrije. Izlaskom iz, znači, 90. godine Austrija je bila nekoliko puta razvijenija od Hrvatske. A slobodna da, Hrvatska oprostite, je danas još nekoliko puta nerazvijenija. To je druga tema, kao što ste rekli. To je jedna druga tema, ali nažalost, nama je ostao taj komunistički mentalitet do sad razvoj je, dakle, Tito kad je došao, popljačkao je sve tvornice od ljudi koji su bili sposobni, znači koji su imali svoje. Jedan dio je pobio,
selo je razbio, zadrugarstvo je zdravo razbio, razvio je poduzetništvo. Hrvate je, stotine tisuća Hrvata je otišlo raditi u inozemstvo. Mi ne znamo što bismo mi to trebali. Gubili smo otprilike kao danas. Dakle, isti je mentalni sklop onda i danas. Jer komunisti po svom mentalnom sklopu nisu sišli s vlasti nikada. I to je nama elementarni problem. Zato se ja radujem tom Titu da se bar na toj simboličnoj razini počne razrješavati to. Evo, to je što se tiče, znači, elementarna glupost, bilo kakav razvoj, nešto socijalnih i tako, ali o tome bi se dalo, ozbiljnije analize bi pokazale da je to obična prašina u oči. Gospodin Bašić, sa polja društvene i političke znanosti, što je zapravo uopće bila ta Titova Jugoslavija? Je li to bio totalitarizam, autoritativni sustav, diktatura? Bilo je sve u različitim fazama. Znači, mi moramo razlikovati Jugoslaviju, opet kažem, u određenim vremenskim periodima. 45. do 48. staljinistička diktatura. 48. do 55. diktatura onog istočnog tipa, ali naravno u borbi protiv Staljina. Poslije toga, mi smo bili definitivno najliberalnija socijalistička država. Dakle, nije bilo liberalnije socijalističke države u svijet, niti je sad ima ni Kuba, ni Vijetnam, ni tako dalje, nisu bili liberalni kao ovdje. Što se tiče ekonomije, Tito je naslijedio niski razinu BDP-a i naravno da su ostvarivale visoke stope rasta. Znači, nije baš istina da smo mi propali u Jugoslaviji, ali da nismo nešto specijalno ostvarili. Je svakom čovjeku i njegova mladost najbolja. Prema tome, naravno da ljudi misle da je u Jugoslaviji bilo puno bolje nego danas, ali svaka deseta obitelj imala automobil, danas skoro svaka ima dva. Nije bilo naravno ni telefona, ni smartfona, ni očekaj. Pitanje je da li to donosi kvaliteti života, ali posljedice 25 godina, 27 godina Hrvatske države su demografski gore, iseljenički gore. Danas moj tata je bio monter, bio je 30 godina vani, ali obitelj živjela ovdje. Danas odlazi svake godine 50.000 ljudi trajno. Muškarci, žene, djeca, sad su počeli roditelje već stare voditi sebi. Mi smo na nivou BDP-a koji smo imali 90. Dakle, negdje $12,000 po glavi stanovnika godišnje. To je nivo koji smo imali 1990. Rat smo imali, ali ratne štete su 2 BDP-a godišnja, a ne 20. Mislim da, ja ću zaključiti, to je kraj moja zadnja. Da, pri samom svom kraju, pa dajte i ocjenu 0 do 5. Josip Brozu. Ja bih dao ocjenu, složio bi se s gospodinom, 3. Zato što je imao dakako jako velikih grešaka i jako velikih zločina. Blajburg je nesumnjivo zločin, to niko normalno ne može poreći. Ali s druge strane pripada u red desetak najvećih antifašističkih vođa. Ja bih čak rekao po gabaritima otpora jači od De Gaulle. A De Gaulle Francuska diže na pijedestal, mi skidamo ploču maršalu Titu. I još nešto, kad smo skinuli maršalu Titu, ja pozivam da se skinu i sve ostale ploče koje asociraju na loše stvari iz hrvatske povijesti, onda, ali gdje ćemo onda završiti? Morat ćemo završiti sa hrvatskim knezovima. Gospodin Prkačin, od 0 do 5, Tito? Nemaš 0 do 5. 70 puta više gine Srba, Crnogoraca i Hrvata nego li Makedonaca i Albanaca u Drugom svjetskom ratu radi toga što Broz nije uspio opoganiti Makedoniju i Albaniju, to proučiti pa vidjeti o čemu se radi. A što se tiče ocjene Broza, moral 0, karakter 4+. Hrabrost, karakterna čvrstoća, odlučnost u pravom trenutku 4+, a moral 0. Ništarija. Ni veća ništarija od Napoleona. Ali kapa do kraja. Čujte, jednu takvu osobu, pazite, svaki čovjek je čovjek i treba ga promatrati integralno. Međutim, bitno je što je srž, što je središte nekog čovjeka. Središte Titovo je bilo samo zlo. I to valja reći. Znači, jer tolika nesreća iza njega da ostane u bilo kojem pogledu. Znači, mi možemo reći da je bio vojskovođa, bio je ovo, bio on. To je sve naravno upitno. Ali što se tiče, dakle, onoga što čovjeka čini čovjekom, on je bio nečovjek, on je bilo jedno utjelovljenje zla. I ovdje kad se govori o antifašizmu, onda se gleda sa gledišta Jugoslavije. Dakle, meni nikakvo gledište sa gledišta Jugoslavije nije prihvatljivo, ja ga odbacujem. Znači, napravio je zlo. Znači, 0-5. Pravi antifašist je Alojzije Stepinac, a pravi zločinac je Tito. Gospodin Stojić.
Ma jasno, pa ja sam rekao na samom početku, on je samo čovjek koji svaki drugi, crno-bijeli i ocjena 3 je sasvim realna, sve drugo. Evo, bila je prilično ovako zabavna emisija, nadam se da je vama isto bilo... Govorim u ime gledatelja, vjerovatno. Što se tiče lika djela Josipa Broza, žao mi je što nismo neke stvari naveli. Evo recimo, čisto gledam, dakle, odnos sa crkvom, odnos sa Stepincem, Andrija Hebrang, obračun sa protivnicima, verbalni delikt, zabrana istraživačkog novinarstva, ove obavještajne službe, Hrvatsko proljeće, dakle nismo naveli dosta ovako temi koje smo mogli proći, ali mislio sam da će nekako sati 15 biti pre malo zato. Zahvaljujem se večerašnjim gostima, zahvaljujem se vama naravno na gledanju, vidimo se sljedećeg utorka u isto vrijeme, laku noć.